Dobar dan svima i dobrodošli u još jedan Recipeci video recept. Danas radimo varaždinske klipiće. Sve što nam za klipiće treba nalazi se ovdje ispred mene. Znači brašno, sol, šećer, mlijeko, suncokretovo ulje. Ali prije nego što krenemo u samu izradu, moramo u toplom mlijeku otopiti 2 kockice svježeg kvasca i pustiti da se kvasac malo uzdigne, a onda ćemo ići mijesiti ostatak. Znači, od ukupnih 6 decilitara mlijeka odvojila sam polovicu, dodala sam jednu uzvrh punu žlicu šećera i u to ću sad jednostavno staviti ovaj kvasac i malo ga sa žlicom ovako razmrviti i ostaviti nekakvih 15 minuta, možda i malo manje, da ovaj kvasac nadoći. Da vidimo da li nam je kvasac odradio. O, jeste. Čak mi se malo uhvatilo za taj njuriš, pa ćemo to ovako skinuti. Znači, bilo je potrebno 10 minuta da se ovaj kvasac uzdigne. I sada ih idemo umjesiti. Ovako. Znači, ja ću za početak tijesto za klipiće izraditi se u kuhinskom stroju, onda ću nastaviti miješati rukom ovdje na ovoj kuhinskoj površini. Treba mi kila brašna, koristim glatko brašno. Jedna i pol žlica, kuhinska žlica, jušna žlica soli. Sad ćemo to sve skupa malo izmiješati, sol sa brašnom. Napravit ću ovako malo udubljenje u sredini u kojoj ću isvesti ovaj nadošli kvasac. Tako. Dolit ću i 200 ml suncokretovog ulja. I ostatak mlijeka, znači ukupno 600 ml mlijeka nam treba za ovaj recept. Idem prvo sve skupo izraditi, a onda nastavljamo ovdje na radnoj površini. Dobro, sada kada nam se tijesto ovako početno povezalo, lakše ćemo ga izmijesiti na radnoj površini, ali ako nemate kuhinski stroj, ako nemate čak ni onaj mikser sa spiralama, možete odmah tijesto početi raditi na radnoj površini, samo što ćemo evo malo duže trajati da ga dovedete u ovakvo stanje kompaktno. Uvijek i sebe kad radite dizajno tijesto, imajte ovako malu količinu brašna i slobodno si posipavajte radnu površinu kako biste lakše radili, znači da vam se ne zalijepi sve za ruke ili za radnu površinu. Znači za varaždinske klipiće, pa i za bilo koje drugo dizajno tijesto, jako je bitno tijesto dobro izraditi rukama, da bi se gluten razvio unutar tijesta, jer jedino u tom slučaju peciva će nakon pečenja biti baš onako fino mekana i podatna, kako moraju i biti. Znači, dajte si truda oko ovoga, ovo vam je odličan način za tjelovježbu bez apsolutno ikakvih rekvizita, samo čista i sirova snaga. Tijesto moramo mijesiti dobrih 10 minuta. Vidjet ćete da je dobro kada postane potpuno glatko. I evo ga, ja mislim da je dovoljno umješeno tijesto. Sada se pripremite jednu posudu u kojoj će nam tijesto odstajati. Znači malo ulja na dno posude, pa ga ovako s rukom slobodno premažite svuda okolo, da se tijesto ne zalijepi dok se diže, lakše ćete ga istresti nakon toga. I sada tijesto lijepo položiti u sredinu, poklopiti odgovarajućim poklopcem. Ako nemate poklopac, onda neka to bude kuhinski ubrus, ali mora biti dobro, dobro zatvoreno. Tijesto ovako mora počivati 40 do 45 minuta, znači vidjet ćete nakon toga da će ono lijepo onako nadoći i uzdignuti se, a onda idemo dalje. I evo ga, kada nam se tijesto ovako jako digne, idemo dalje u izradu. Znači, pobrašnit ćemo radnu površinu i tijesto izručiti na nju. Ima ga stvarno puno, zato što se ipak radi cijeli kili brašna. I sjetite se na početku da su nam išle 2 kockice svježe kvasa, zato se tijesto izdiglo ovako jako. Neću ga sada puno primješavati ovako rukama, nego da bih lakše baratala s njim, za početak podijelit ću ga na 3 dijela.
I ovak, mi ćemo vam od ove količine dobiti 30 varaždinskih lipića. Znaš što znači da moramo napraviti za početak 30 malih loptica tijesta. Znači, svaki ovaj valjak tijesta treba izrezati na 10 jednakih komada. Tako. To. I sada idemo napraviti loptice. Znači, zarolati svaki ovaj komadić. Vidite da je tijesto lijepo i podatno i ne lijepi mi se za rad površinu. Brašno ćemo ovako staviti ovdje malo veću količinu i svaku ovu lopticu tijesta uvaljati u brašno i odložiti je na pladanje koji smo isto tako poprašnili, jer sada ove loptice tijesta opet moraju odstajati najmanje pola sata i tek onda idemo dalje u izradu. Znači, na isti ovakav način kao što ja radim sa ovim, napravit ću se preostalim tijestom kako bismo dobili 30 komada. Evo ga, sada kada smo formirali sve okruglice tijesta, moramo ih ostaviti da ostoje i da se lijepo nadignu još jedan put, još dodatnih pola sata. Znači, prekrićemo ovako formirane okruglice kuhinskom krpom. Ovdje isto. I sada možete je malo odmoriti. Idemo dalje, da vidimo kako su nam se ove male loptice tijesta digle. Ta-da! Savršeno! Evo, upravo ovako i treba biti. Još ćemo mi njih ovako ostaviti da budu poklopljene, one koje nećemo raditi. Znači, idemo uzeti jednu po jednu ovu lopticu. Više nam brašna ne treba, znači nego ćemo radnu površinu malo pouljiti. Pa ćemo ovu jednu lopticu tijesta, znači na tu pouljenu površinu, prvo ovako malo prstima rastegnuti u taj nekakav ovalni oblik i sada uzeti valjak za tijesto i razvaljati tanko, tanko, tanko. Znači, otprilike nekakva 2 mm vam je to. Idemo ga sada zarolati. Znači, rubove polako ovako zarolati i sada laganim potiskom rolati, a vidite da prstima polako tiskati prema vanjskim rubovima. I na kraju dobijete, evo, upravo ovakav oblik. I to vam je varaždinski klipić. Još malo i ide na pečenje. Ovako formirane oblike stavljamo u lim na papir za pečenje i na isti ovakav način moramo napraviti svih 30 komada. Malo ulja, malo rastezanja, pa malo s valjkom. Pa rolanje. Znači, nemojte prečvrsto tiskati, kako se ipak ne bi tijesto onako sabilo prilikom toga. Znači, lijepo, nježno i polako. Ostavite mali razmak između klipića, jer ipak će se oni naravno pečenjem nadivati. Sada kada smo sve klipiće ovako formirali, oni opet moraju odmarati. Znači, ovako poslagani, lijepo ih opet pokriti ovim obrusima kojima su bili ranije pokriveni i pustiti evo da ovako odstoje još 20 minuta. Nakon toga će konačno moći na pečenje. I evo ga, došlo je vrijeme da naše varaždinske klipiće ispečemo. Znači, malo su stajali, malo su još lijepo ovako nadošli, nabubrili. Radimo jednu jako, jako delikatnu stvarčicu, znači morate imati strpljenja, morate imati malo ljubavi za sve ovo i ispeče savršeno. Prije nego što ih stavimo na pečenje, idemo ih premazati razmučenim cijelim lijepim jajetom. To će im naime dati baš onako posebno fini sjaj nakon pečenja. I sad, tradicionalni varaždinski klipići najčešće se posipaju sa kimom. Ja ga posebno i ne volim jako i trenutno ga i nemam. I puno mi nekako draži sezam, pa ću ja evo svoje posipati sa sezamom. To naravno ne znači da vi svoje klipiće morate posipati s ičim. Znači, apsolutno mogu biti bez ičega, a može biti sezam,
kim, lanene sjemenke isto jako fino pašu. Suncokretove su isto tako dobra opcija, znači sami odlučite. Možete ih samo malo možda posipati sa solju, iako oni nisu neslani, vidjeli ste na početku da smo stavili dosta soli u tijesto. Znači na isti ovaj način premazati sve ove klipiće. Klipići su sada spremni za pečenje. Znači pečemo ih u pečnici prethodno zagrijanoj na 200 stupnjeva. Znači ako pečete na onaj klasičan način na oba dva grijača, onda na 200 stupnjeva. Ako pečete oba dva lima u isto vrijeme u pečnici sa uključenim ventilatorom, onda smanjite temperaturu na 180. Pečemo ih 17 do 20 minuta. Vidjet ćete i sami da su gotovi kada onako blago samo porumene od gore. Varaždinski klipići nisu klipići predviđeni da budu onako krckavi kao nekakve sitne kiflice ili nešto slično. Oni moraju ostati onako papuljasti i mekani iznutra, a to ćemo postići jedino tako ako ih ne prepečemo. Idemo mi sada s njima u pečnicu, vidjet ćete kada budu gotovi kako izgledaju. I evo ga, naši varaždinski klipići konačno su gotovi. Da, potrajalo je malo duže. Znači, ako se odlučite raditi varaždinske klipiće, računajte na to da ćete izgubiti, pa možda i cijelo poslijepodne. Nije posao sam po sebi naporan umjestiti to tijesto, nego je posao u biti čekati da se tijesto prvi put digne, pa da se onda još jedan put digne, pa onda još jedan put prije pečenja. Znači sve su ti to nekakva čekanja i čekanja. A vi ste gladni, jedno čekate da ih pojedete. Ali vjerujte, isplati se. Znači ovo je nešto sasvim drugačije od bilo kojih kiflica, klipića koje ste možda do sad probali ili pekli. Kao prvo, drugačiji način izrade, vidjeli ste kako se oni da skroz drugačiji način rolaju, znači ne režemo ih onako na 8 jednakih komada pa rolamo trokutiće. Drugačiji su naravno i po sastavu kvasca, puno više kvasca ide u njih i upravo zbog toga su oni baš posebno fino pahuljasti. Ja se nadam da ćete se odlučiti na izradu varaždinskih klipića, svakako vam to preporučam jer ovo je nešto urnepisno fino. Ako ih napravite, pišite mi u komentarima kako su vam se svidjeli. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal ako to još do sad niste napravili. Budite s nama neki sljedeći put. Vidite i sami, imamo jednostavne stvari, imamo jako brze stvari, imamo one koje malo duže traju, a sve to zajedno je jako, jako fino. Ljudi, vidimo se neki sljedeći put. Mi se sad idemo pogostiti svojim varaždinskim klipićima. Bog svima!